Da li ste čuli za marsotrese? Niste? Pogledajte u videu. Još jedna stvar koju pouzdano znamo o ovom kozmičkom utjecaju putem promatranja je da on budi podzemne aktivnosti na planetima. To znači da čak i mrtvi planeti koji tisućama godina nisu iskusili seizmičku ili vulkansku aktivnost, odjednom se počinju doživljavati zbog ovog kozmičkog utjecaja. Da ponudim analogiju, to je poput mrtvog tijela, recimo jedne od mumije faraona, koje je bilo hladno i beživotno tisućama godina i odjednom pokazuje znakove života kao da je dobilo novi val energije. Upravo tako. Ovaj kozmički utjecaj čini upravo to. Dodaje dodatnu energiju planetu. Kao rezultat toga, mrtvi planeti počinju pokazivati aktivnosti koje se ne mogu objasniti ničim drugim osim kozmičkim utjecajem. A najjasniji dokaz za to je planet najbliži Zemlji. Ovdje na Marsu, beživotnom mrtvom planetu, nikada prije nisu zabilježeni potresi izazvani podzemnim aktivnostima na Marsu. Dakle, kako to misliš? Govoriš o zemljotresima? Ne, zemljotrese se događaju na Zemlji, a mi smo na Marsu. Ovdje se trenutno događaju marsotresi, iako ih ne bi trebalo biti. Smatra se da je Mars umro prije 3,5 milijardi godina od nepoznate katastrofe. Svačam, jer kad pogledam okolo, ono što misliš je da je ovo mjesto spaljeno, sve izgorjelo. Osim te čudne patke. Mislim, stvarno? Ok, ali svejedno, možeš li nam objasniti gledateljima što misliš po tim da je Mars umro? Naravno, prema brojnim istraživanjima, Mars je bio planet s oceanom, toplom, vlažnom klimom i životom. Ovdje pogledaj oko sebe. Ovdje više nema oceana. Nema života. Jezgra ovog planeta više ne funkcionira, a unutrašnjost planeta je neaktivna. No, krajem 2019. iznenada NASA je ovdje detektirala marsotrese. I njihova se učestalost počela brzo povećavati. Do danas, u tako kratkom razdoblju, zabilježeno je preko 1300 marsotresa, a njihov broj samo raste. Najsnažniji marsotres u cijelom razdoblju promatranja s magnitudom od 5 stupnjeva dogodio se u svibnju 2022. To ukazuje da je Mars, koji se nekada smatrao mrtvim planetom, zapravo živio. Aktivirani su seizmički procesi koji ukazuju da je planet živ iznutra. Šta je ovo? Je li to marsotres? Sve u redu. Da, dobro sam. Dakle, proizlazi da se seizmička aktivnost sada povećava na Marsu, istovremeno se to događa na Zemlji? Da, i to iz istih razloga. Prema NASA-inim istraživanjima, ovakvi marsotresi počeli su se događati jer je magma počela uzdizati se iz Marsovih dubina. A kao što znamo, to je događaj jer izmjenski kozmički utjecaj opskrbljuje Mars dodatnom energijom koja zagrijava magmu i uzrokuje njezino uzdizanje. Koliko mi znamo, ta ista energija kozmičkog utjecaja jednom je ubila Mars, jer kad postoji višak ove energije, to može ubiti planet, a ova se katastrofa nije dogodila prije 3,5 milijarde godina. Govorimo o razdoblju prije 24.000 godina. Za više detalja o tome kako se to dogodilo, pogledajte dokumentarni film Misteri smrti Marsa, dokumentarni film. Nažalost, ista katastrofa koja se dogodila na Marsu sada prijeti Zemlji. Nezamislivo mi je da bi se naš planet mogao pretvoriti u isto beživotno tijelo kao kakav je Mars. Ne znam za vas ljudi, ali mislim da to nitko ne bi želio. Ne treba biti Einstein da se shvati da je zaista vanjski kozmički utjecaj to što pokreće sve ove klimatske promjene. Ako je mogao Mars oživjeti, nije teško shvatiti da je to pokretač globalnih klimatskih promjena i na Zemlji. Ne osjećate li potrebu da nešto učinite kako bi zaštitili život na ovoj lijepoj planeti, na kraju život svoje djece i svoj život? A što učiniti? Govorio sam već o tome, ali ću to ponoviti milion puta dok svi ne shvatimo. Ako niste, pogledajte forum Globalna kriza odgovornosti.
Tako ćete u najkraćem roku shvatiti procese koji se sad događaju na Zemlji. O ozbiljnosti ugroze trebaju znati svi, jer ćemo samo tako moći okupiti kritičnu masu ljudi koja će dati javni zahtjev našim predsjednicima i vladama za okupljenjem najboljih znanstvenika i osigurati im uvjete za borbu protiv klimatskih promjena. Zato je potrebno da ova saznanja podijelimo sa rodbinom, prijateljima, kolegama, susjedima, sa svima. Treba stvoriti štit od kozmičkih utjecaja, a onda djelovati na uznapredovale procese na Zemlji. Taj zadatak je težak, ali nam je to jedini izlaz. Početna znanja postoje jer znanstvenici kreativnog društva i Alatre još od 1995. proučavaju klimatske promjene i razumiju procese koje se sad događaju na Zemlji. Dakle, ne kreće se od nule. Zato ako želimo osigurati sutra svojoj djeci i sebi, počnimo djelovati odmah.